ponovo smo se dotakli tema koje smo prije stavljali sebi u zadatak, u naše planove, kao što je funkcioniranje Ustavnog suda i nekih drugih institucija Bosne i Hercegovine. Mi želimo da jednostavno sve institucije Bosne i Hercegovine moraju raditi sukladno Ustavu Bosne i Hercegovine, da nema para aktivnosti bez obzira na kojoj razini od koga bili inicirani, a činjenica je da je sve više takvih aktivnosti u zadnjih godina dana dalo se primijetiti kroz određena ponašanja. Evo, uz to sve dotakli smo se na kraju i gospodarstva, obzirom da su s nama ovdje direktori naše elektroprivreda, gdje su oni danas također napravili preduvjete za sporazum o suradnji dvije elektroprivrede kako bi se ojačala i ta povezanost kad je u pitanju energetske povezanosti između Republike Srpske i ovog prostora gdje djeluje elektroprivreda Herceg Bosne. Ovo je jedna od dobrih primjera saradnje. Želim da istaknem da je ovo u kontinuitetu, da mi razgovaramo o pitanjima veoma važnim, strateškim za naše narode koje predstavljamo i da KDZ i SNSD tu saradnju kroz operativno djelovanje na različitim pitanjima i pokazuju. Ono što smo radili i radimo u posljednjim sastanaka jeste da naša saradnja se podigne na veći nivu i da pokrije sve segmente mogućeg zajedničkog djelovanja na bilo kom nivou. A ono što smo i danas učinili jeste upravo to, da se dogovorimo ko su ljudi koji na različitim temama, u različitim institucijama su kontakt osobe i da naprosto dok se ta usaglašenost ne postigne, vode razgovori i dijaloge u okviru i ličnosti u okviru partije, a naravno ako treba i organa.